Evo, dobar dan, dobrodošli na pres konferenciju. Dakle, kao što vam je poznato, u svibnju gradska plinara opskrba izgubila je opskrbno područje grada Zagreba. To je gubitak od otprilike 240 miliona eura na godišnjoj razini. Na razdoblje od 3 godine to je otprilike preko 720 miliona eura. Tad je Tomašević tvrdio da su zapravo ponudili najnižu cijenu, da praktički posluju s nulom na rubu profitabilnosti, da bi na adrese građana ovih dana stigle ponude i leci gdje se govori o tome da se može sklopiti čak niža cijena od one koju će ponuditi tek HERA, odnosno javni opskrbljivač usluge plina koji još nisu formirali cijenu. Moje pitanje je, prva stvar, ne zna se kolika je cijena još uvijek. Druga stvar, kako je moguće da odjednom možete ponuditi nižu cijenu od one koju ste ponudili u svibnju? Što to znači? To znači da ste de facto sami priznali da ste napravili svinjariju, odnosno gubitak gradskoj plinari. Zašto prije 3 mjeseca niste ponudili tu cijenu? Jer da ste ponudili tu cijenu, onda sasvim sigurno ne bi izgubili natječaj. Dakle, ovo je petljanje, muljanje, vađenje. Ima ona stara narodna koja kaže: nije majka klela sina što se kockao, klela ga je što se vadio. A na ovaj način, de facto sad kad nude nižu cijenu, de facto priznaju gubitke i priznaju gubitak natječaja. A gdje su nastali gubici? Podsjetit ću. Gubici su nastali još 2022. godine, kad je gradska plinara opskrba kupovala plin po cijeni od čak 106 eura po megavat satu, a imala je važeći ugovor s HEP-om od 41 euro po megavat satu. I to je napravilo financijsku rupu koja je i vidljiva iz poslovnih izvješća Zagrebačkog holdinga. Rupa iznosi oko 100 miliona eura, to je vidljivo iz aviona. Taj novac de facto holding potražuje od države, ali iz države su odgovorili. Dakle, HERA je odgovorila. Zašto ste kupovali plin po cijeni od 106 eura po megavat satu, a mogli ste ga kupovati po važećem dvogodišnjem ugovoru s HEP-om po cijeni od 41 euro po megavat satu? To znači da ste de facto namjerno napravili štetu od 100 miliona kuna Zagrebačkoj gradskoj plinari opskrba, jer ste po 2,5 puta većoj cijeni nego Frane Barbarić kupovali plin. To je velika afera i sasvim sigurno, kao što ste vjerojatno čitali, da zadnjih mjeseci Pnuskog češlja grad i holding po pitanju drugih slučajeva, sasvim sigurno češljenja i u ovom slučaju će sigurno biti. Dakle, ovo je samo pitanje kada će dobiti pravosudni epilog, zato jer ovo jednostavno ne možete sakriti. Holdinga, odnosno Zagrebačke plinare opskrba, nemušto odgovorili: mi smo osigurali određene količine plina po povoljnoj cijeni. Šta znači određene količine plina i šta znači povoljna cijena? Je li cijena plina sada jeftinija nego što je bila u svibnju, odnosno travnju, odnosno ožujku? Ne. Pogledajte burze. Cijena plina je viša. Dakle, cijena plina konstantno, ali sigurno raste. Dakle, to je još jedan pokušaj laži i obmane, ne bi li se sakrila ova velika sramota, a u konačnici velika financijska šteta za grad Zagreb, koja u 3 godine će iznositi 720 miliona eura. I ako tome pribrojite da je Tomašević zajedno sa svojim suradnicima izgubio 323 miliona eura za obnovu vodovoda, a to je bio razlog zbog kojeg je navodno raskinuo ugovor s pročistačem, zbog tog ugovora i raskidanja ugovora sada će grad morati platiti preko 300 miliona eura penala, sve skupa dolazimo samo u ova 3 slučaja do brojke od 1,3 milijardu eura financijske direktne štete. To je 10 milijardi kuna. Za 1,3 milijarde eura, odnosno za 10 milijardi kuna, moglo se napraviti 5 km metroa, moglo se napraviti 100 vrtića i škola, moglo se napraviti 10 mostova u gradu Zagrebu, moglo se napraviti čuda i čudesa. To je, nažalost, ogromna financijska šteta koju oni i dalje rade i to je do sad u, znači, vođenju grada Zagreba u povijesti neviđeno. Evo, toliko za uvod.